Sofija Novostrelić, Ivica Kostelić i Dalibor Šamšo. Evo na samom početku dala bih riječ gospodinu Miki Vladiću, pa da čujemo i nešto više o pripremama i planovima naših skijaša. Hvala lijepo, dobar dan svima, dobar dan gospodo, cijenjeni novinari, uzvanici. Hvala vam što ste stigli još jedanput, došli na ovu našu već uobičajenu susret prije početka ove finsko-kanadsko-američke turneje, čime označavamo i početak ove sezone 2012-2013 u Svjetskom kupu i u skijanju. Kao što znate, već smo imali jednu trku Svjetskog kupa, Svelden, otpratili smo je, vidjeli ste. Ivica možda nije najzadovoljniji vožnjama i sve kako je ispalo, ali rezultati nije tako loš, ali to ćete imati priliku njega pitati. U nove skije su od ove godine u veleslalomu tu, vjerojatno i to traži određene pitanje, komentare, odgovore, imat ćete prilike za to. Od novosti u ovoj godini svakako bih spomenuo osnivanje Cross Ski Fan Kluba koji u suradnji sa turističkom agencijom Kompas i od ove godine organizira za naše fanove, za naše uglavnom mlade ljubitelje skijanja, odlazak na najinteresantnije utrke Svjetskog kupa. Tu se program još radi, detalje o tome i više informacija možete ćete naći na stranicama Hrvatskog skijaškog saveza i same turističke agencije Kompas. Riječ je o ovim utrkama koje su nama relativno blizu, koje su jako popularne i koje uvijek isto prime, odnosno imaju puno natjecatelja u i oko staze, odnosno fanova. Riječ je o Alta Badiji, Madoni di Campiglio u 12. mjesecu, onda Minhen koji je povezan ovog puta sa dočekom Nove godine, gradska utrka u Minhenu na samom početku iduće godine, onda je i Zagreb, naravno tu smo doma, 4. i 6. siječnja, Kitzbühel, Schladming, Kranjska Gora su u planu i nadajmo se i s razlogom i da bi to mogla biti Lenzerheide finale u ožujku. Skijanje i pogotovo skijanje u Hrvatskoj je sport koji na najbolji mogući način pokazuje važnost simbioze interesa gospodarstva i vrhunskog sporta. I ovdje bi ponovo naglasio ogromnu presudnu ulogu naših sponzora, firmi koje nas podržavaju već godinama i bez čije podrške sigurno Repka ne bi bila ovakva, ali ni cijeli pogon i vjerojatno bi bilo puno teže organizirati sve što radimo od samih priprema takmičenja do odvijanja takmičenja i svega drugoga što je vezano uz ovakvu jednu organizaciju, a pogotovo praćenje utrka i odlazak i pripreme i sve drugo što je vezano uz utrke Svjetskog kupa. Tako da bi se još jedanput ovdje zahvalio našem glavnom sponzoru, komunikacijskoj firmi VIP i njenom predsjedniku, gospodinu Pejkoviću, koji je tu s nama, koji će nam se isto kasnije malo obratiti. Dakle, njihova pomoć je apsolutno presudna za ovakav izgled našeg skijaškog saveza danas kakav je, ali tu je isto tako i nemalu važnost imaju i drugi glavni sponzori. Na kraju ovog uvodnog dijela samo bih htio poželiti svim takmičarkama našim i takmičarima jednu dobru, uspješnu sezonu, a prvenstveno sezonu bez ozljeda. Hvala. Također da pozdravljam sve prisutne. Pa mi smo imali naš medijski briefing u 10. mjesecu gdje ste stvarno svi detaljno o riješenoj sezoni. Ja bih rekao samo kratko neke novosti u međuvremenu koje su se dogovorile i planove, a imate Sofiju, Ivicu i Dalibora koji će nam više reći o nekim svojim očekivanjima. Ponovio bih da znači u ovoj sezoni ovu sezonu služi sa nešto manjim brojčanom reprezentacijom, međutim pojačanom čak trenerskim kadrom, jer stvarno vidim da uz trenericu i Ivicu imamo jednu jako dobru generaciju, znači najprije su tu već oni na neki način koji su duže godina, Sofija, Dalibor, ali mladi dolaze i imamo jednu jako dobru generaciju i njima moramo, to je naša obveza, dati maksimalnu pomoć. Nemojte očekivati da će se rezultati očekivati odmah sutra ili u ovoj sezoni, ali Filip Zučić je već nastupio na prvoj utrci Svjetskog kupa i to bolje nego što smo možda i svi očekivali. Veliki potencijali pred njim, tu su Mate Vidović, Isto Krodeš, Saša Pršinski, Eli
kolega Andreja Komšić koja se oporavlja teške ozljede i ja čvrsto vjerujem da je jedna dobra generacija i dobra skijaška budućnost pred nama. Naravno, na nama je da im omogućimo najbolje moguće uvjete i da u ovim svim izazovnim vremenima to financijski držimo, ali upravo to kad sam rekao, to je bila i smjer vodilja sastava reprezentacije za ovu godinu. Sutra se putuje među Levi, žensku utrku putuje Sofija, koja nakon toga nastavlja za Ameriku gdje će nastupati najprije na FIS utrkama u Coppermountainu, potom u Svjetski kup Aspen i Sofija dalje nastavlja novim utrkama u Coloradu i Kanadi sve do gotovo Božića. S njom po prvi puta ide i mlada Andreja Komšić, cijelu tu američko-kanadskom turneju. Ona će voziti FIS utrke i Norim utrke, neće voziti za Svjetski kup. Ivica se nakon Levija vraća u Europu, nekoliko dana treninga brze disciplina u Austriji i onda ide na klasičnu turneju Svjetskog kupa do Božića, znači počeši sa Levijom Visom i Vitilikom direktno Bavardena, na Donati Campillo koja se nakon ponovno 2004. vraća u kalendar Svjetskog kupa. Ivici se pridružuje Natko je u ovom trenutku trenira u Schladmingu, Austrija je već napravila ta regija oko Schladminga, znači Schladming, Mikel Reiter su napravili snijeg, danas već trenira na umjetnom snijegu na gornjem dijelu Schladminga spusta, putuje najprije u Colorado u ponedjeljak, gdje će voziti neke utrke, FIS utrke spusti, trenirati spust na jednoj fantastičnoj stazi u Coppermountainu, koja je američka reprezentacija uložila $7 miliona u razvoj te staze i nakon toga se priključuje Ivici u Lake Visu. A Dalibor će nastaviti sa Levijem, nakon Levija tamo će ostati na treningu, voziti FIS utrke Europskog kupa i tamo ćemo se pridružiti mladi Filip Zupčić i Mate Vidović. Evo, to je ukratko ovaj plan za 11. mjesec i početak 12. Ja bi se pridružio onom što je Tiho rekao i uvijek to spominjam. Želim prije svega svima našim skijašima jednu zdravu sezonu, a ako bude zdrava, ja vjerujem i sigurno sam stoji da će biti uspješna. Hvala lijepo. Ne znam, prošle godine na početku sezone mi je dosta dobro krenulo. Sad sam godinu starija, malo iskusnija i mislim da bi to moglo biti dosta dobro. Dobro smo trenirali. U Americi ću voziti te FIS-eve, NOREM-ove, mislim da bi mogla točke neke napraviti, pa u povratku u Europu da bi to sve dosta dobro moglo biti i to je to uglavnom. Dobar dan svim prisutnima. Što se tiče mojih očekivanja, ja očekujem ono što tražim svaki dan od sebe, to je da dam svakog trenutka, svake sekunde svoj maksimum. Hvala. Pozdrav svima. Pripreme za sezonu su bile uspješne. Mi smo radili dobar dio treninga na proljeće i to je jedan dosta bitan dio treninga. Dosta dugo smo testirali nove skije za veleslalom, spusti Super G, koje ove sezone imaju drugčiju geometriju. U veleslalomu su još možda opcije otvorene, a što se tiče spusta i super veleslaloma su se uglavnom već odlučili. Dobili smo pojačanje u mojoj ekipi. Tu je Kristijan Gedina, jedan veliki talijanski spustaš koji će pratiti cijelu reprezentaciju zapravo na svim utrkama brzih disciplina i sigurno je da od njegovog iskustva ćemo moći izvući dosta koristi. Također, zbog loših rezultata u brzim disciplinama prošle sezone, puno truda je uloženo u razvoj materijala u kojem smo nažalost zaostajali. U tom smislu
doveli smo jednog servisera iz Austrije koji se brine isključivo za skije brzih disciplina i malo smo pojačali koordinaciju sa tvornicom u smislu razvoja materijala. Poslije ljetnog skijanja, to je bilo samo 10 dana, otišli smo na Zermatt početkom rujna, imali smo dobre uvjete tamo, napravili smo dosta što se tiče brzih disciplina, a od početka listopada smo uglavnom se posvetili tehničkim disciplinama i također u ova zadnja 2 tjedna poslije Seldena više slalomu uoči ovog slaloma u Leviju. Zatim imamo povratak u Europu, odnosno u Austriju na trening brzih disciplina prije Lake Louisa i onda slijedi ta klasična kanadsko-američka turneja i tako dalje. Uglavnom, zahvaljujući dobrim pripremama, osjećam se dobro i nemam nekakvih većih poteškoća sa zdravljem. Tako da, dosta optimistično gledam na ovo što će doći. Hvala Ivici. Evo imate li možda kakve pitanje za naše sportaše, govornike? Naravno, ste pozvani i nakon konferencije, ukoliko imate nekakva iscrpnija pitanja, možete se slobodno svima obratiti, ali evo sada isto trenutak. Ako nema, hvala vam svima što ste došli i naravno... Ne, ima. Čekaj, imamo pitanje. Ja se ispričavam. Vidio sam jedan klip gdje si skije za veleslalom nazvao daskama. Kako se ponašaju skije za spusti Super G? Skije za spusti Super veleslalom su nešto slični onima od prošlih sezona. Najveća razlika su veleslalom skije i jednostavno skije puno manje daju skijašu. Skijaš mora dosta više truda uložiti u svoje skijanje na tim novim veleslalom skijama i naravno to je donijelo i određene promjene u pancericama, vezovima gdje se nastoji nadoknaditi taj nedostatak sile koje skija vraća skijašu.